Dobrodošli u Opće odgovore. Molimo, pridružite nam se u razgovoru o važnosti Božje vječne riječi vezano za događaje u ovom vremenu i što to znači za vas. A sada vaš domaćin, Lonnie Jenkins. Pozdrav prijatelji, ja sam Lonnie. Danas imamo vrlo posebnog gosta, mog starog dobrog prijatelja, brata Ed Biskala, misionara, pastora i mnogo još toga što bi se moglo reći i upoznat ćete ga za trenutak, ali najprije vam želim reći malo vas posjetiti o ovom vremenu i o njemu tako da vi više cijenite u ono u što ćemo ući danas. Mnogo puta smo vam govorili o posebnoj poruci na kraju vremena i kako će Bog otkriti tajne Božje u zadnjim danima. I mi znamo iz mnogo pisama, stihova u Bibliji, mnogo smo toga i već razradili s vama, da riječ Božja dolazi proroku. Tako Bog je morao u obnovi poslati proroka i u tom slanju proroka to je moralo biti iz pisma, iz Biblije, inače bi to bio još samo jedan novi čovjek s novim mišljenjem o tome što se događa u svijetu danas. Ali kad Bog šalje čovjeka, ona ga čvrsto potvrdi, ja sam s ovim čovjekom. Tako ja vam želim govoriti malo. Bog koristi duh Ilijin 5 puta, duh Ilijin, o tome govorimo sada 5 puta. Vidimo da je došao na Iliju, na Elizeja i znamo iz pisma da je došao na Ivana Krstitelja i preskočit ću jednoga i otkrivenju 11 vidimo djela Ilije i Mojsija u službi kad Bog okrene svoje srce nazad k Židovima. Ali između te dvije službe, tu je služba Ilije za ovo doba da najavi drugi dolazak Gospoda, da najavi ono što je on nazvao dolazak riječi. Tako mi možemo razdvojiti ova dvoje, uzeo sam si vremena da isprintam iz kompjutera, tako da mi možemo razlučiti jer većina ljudi povezuje stihove koje se odnose ili u ovog vremena William Branhama i na Iliju koji je došao ranije što je bio Ivan Krstitelj. Tako dopustite mi da vam pročitam nekoliko stihova. Izaija 43 kaže: glas viče, pripravite Jahvi put kroz pustinju, poravnajte u stepi stazu Bogu našemu. Tako naša prva riječ koju želim da ovdje primijetite je riječ pripravite. Ilija će doći i pripraviti i onda vidimo još mnogo stihova koji govore o konceptu da je Ivan došao da pripremi put Gospodnji, jer bilo je nešto novo što je dolazilo. I onda ćemo vidjeti druge stihove kao što ću vam ja pročitati za trenutak, da je tamo riječ bila obnoviti. Tako obnoviti nije pripremiti za nešto novo, obnoviti je vratiti nas nazad u nešto što je bilo izgubljeno i vratiti nas nazad u to. Sada sljedeći stih je u Mateju 3:1. U one dane pojavi se Ivan Krstitelj propovjedajući u judejskoj pustinji: obratite se jer približilo se kraljevstvo nebesko. Ovo je uistinu onaj o kome proreče Izaija prorok: glas viče u pustinji, pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Tako sada Izaija je to prorokovao i ovdje Novi Zavjet svjedoči da je Ivan to ispunio. On je bio taj koji je pripremao i Marko nam kaže isto u 1:2, glas viče u pustinji, pripravite put Gospodinu, i to povezuje sa Ivanom Krstiteljom. I onda u Luki 3:4, kao što je pisano u knjizi besjeda Izaije proroka: glas viče u pustinji, pripravite put Gospodinu. I sada se vraćamo ponovo k Ivanu Krstitelju i onda i u Ivanu 1:19. Evo ovdje možda bude to izgleda malo zbunjujuće, ali pogledajmo na trenutak. A evo svjedočanstva Ivanova. Kad su Židovi iz Jeruzalema poslali k njemu svećenike Levite da ga upitaju tko si ti, on prizna, ne zanijeka, nego prizna: ja nisam Krist. Tako on nije zanijekao da je pomazan, ali ja nisam Krist kojeg vi očekujete. Zato je on priznao, a ne zanijekao. Upitaše ga dakle: što dakle, jesi li Ilija? Odgovori: nisam. I reći ću vam zašto je on rekao to. Jesi li prorok, taj prorok? Naravno, Mojsije je rekao ponovljenom zakoniku da će Bog podići proroka kao što je on. I tako on je znao što su oni pitali. Ponovljeni zakonik 18:15, zato je on rekao: ja nisam taj.
Što kažeš sam o sebi? I onda on ponovo citira Izaiju, ja sam glas koji viče u pustinji. I sad mi vidimo ovaj stih prelaska, to je Malahija 4, 5 i 6. Evo, poslaću vam proroka Iliju prije nego dođe dan Jahvin, dan velik i strašan. Primijetite sada to. Ivan nije došao prije strašnog dana Jahvinog. Možemo ga nazvati velikim danom, ali nije bio strašan dan. To je odlazak u patnje i sud Božji dan. Strašan dan Jahvin je dan suda. Ako imate kompjuter, upišite dan Jahvin i onda ćete vidjeti da je to sud i gnjev Božji koji će biti izliven na zemlju. I ovaj Ilija u 6. stihu, on će obratiti srce otaca k sinovima. I mi vidimo u Luki 1.17 da je to opisano za Ivana Krstitelja. I onda kaže, a srce sinova k ocima. I sada to je jedna druga grupa čije će srce biti vraćeno ocima. Tako nije ovo odnos roditelji i djeca. Ovo su djeca Božja. U određenom dobu će biti vraćena, odnosno obnovljena, ta riječ obnova, nazad u evanđelje koje je Pavao propovjedao apostolski očevi u njihovo evanđelje. I onda u Mateju 17.10. upitaše ga učenici, što dakle pismoznanci govore, nakon što su ga vidjeli na gori Preobraženja, što dakle pismoznanci govore da prije treba doći Ilija? On im odgovori, Ilija će doći do duše i sve obnoviti. Primijetite budućnost, obnovit će sve. Sve. Tako to je nova riječ, vidjeli smo pripraviti, ali sad ja je obnoviti. Onda sljedeći stih kaže, no velim vam, Ilija je već došao. Tako Ivan Krstitelj sa duhom Ilijinim je došao, ali postoji jedan koji će doći, koji će obnoviti. Tako prije prvog dolaska Gospoda i drugog dolaska Gospoda, Bog koristi tog istog duha Ilije da pripremi ili obnovi jedno i drugo. I tu ima mnogo konotacija još uz to koje ide. Postoji još mnogo što bi ja ovdje imam o tome, a da vas podsjetim 1. Korinćanima 4.15, jer da imate u Kristu 10.000 učitelja, pa on kaže, ipak ne biste imali više otaca. Ta u Kristu Isusu po evanđelju ja vas rodih. Tako tu nalazimo taj ideju apostolskih očeva. Tako u službi ovog Ilije koji je trebao doći, Bog će zaista morati napraviti nešto vrlo, vrlo posebno da privuče pažnju ljudi k ovoj službi. I Ed Biska koji je ovdje s nama u studiju danas, on je bio očevidac i svjedok svega toga, ja nisam, ja sam saznao za službu Ilije jedno 5 mjeseci nakon što je Brad Branham umro, iako sam čuo prije, ali nisam razumio tko je on, nego samo da je to bila neka nadprirodna služba, ali brat Ed je bio, imao privilegiju i milost da vidi ovog proroka dok je djelovao i njegovu službu za vrijeme djelovanja i provesti osobno vrijeme s njim u lovu kao i nekim drugim religioznim stvarima. Tako, brate, ja bih te htio pitati kako je bio taj slijed događaja, jer znam da si bio vrlo mlad čovjek kad si došao u doticaj s ovom službom. Kako je bio slijed događaja, ako se možeš podsjetiti i reći nam kako je to dovelo do ovog koncepta da je ovo više od jedne normalno pomazane službe? Ja mislim, brate Loni, da ću morati početi u rano dobu od 14 godina. Kad sam ja imao 14 godina, bila je serija sastanaka koji su se odvijali i naravno nikad nisam čuo za ime William Brahama. U to vrijeme bilo je jako puno službi koje su ustajale u to vrijeme. I moj otac i moja majka su stali da dođu na ove službe i to je bilo da tijekom tih sastanaka ja sam vidio slijepu djevojčicu i ja sam bio vrlo blizu naprijed u slušateljstvu. Bilo je oko 6 do 8 tisuća ljudi tamo i čovjek koji je najavio William Branhama je bio Ern Baxter i on je rekao da je ovaj dar došao posjetom anđela, odnosno jednog anđela gospodnjeg, i to je privuklo zaista moju pažnju. Te noći
ja sam vidio tu djevojčicu ravno pred mojim očima, da je bila iscijeljena. Vidio sam njezine oči kako su se ispravile i ona je gledala ravno u slušateljstvo. I u to vrijeme, Brateloni, ja sam postao svjestan u svom mladom srcu da ova služba je bila zaista drugačija od bilo koje druge kojoj sam ja svjedočio dok sam odrastao u kršćanskoj obitelji. I nakon nekoliko godina postao sam propovjednik, propovjedao sam jedno 7 godina i tijekom toga vremena bilo je to probuđenje obnove koje se širilo po svijetu, tako nadprirodno, čudesa, razne vrste, tih stvari je bilo u izobilju. Brate Ed, u kojem vremenu govorimo sada? Mi govorimo negdje od 48. do 58. Da, vrijeme velikih probuđenja, da. I bilo je jako puno imena koja su danas vrlo poznata, koja su se pojavili na sceni tijekom tog vremena. I zaista mnogi od njih su zaista počeli sa službom William Branhama. On je bio, njega su smatrali da je on bio začetnik tog velikog pokretača. Mogu ti uskočiti, sjećam se u radio stanici i emisiji koju si vodio, ti si citirao knjigu od gospodina Harala, ja sam to tebi označio zato što si to koristio u tim emisijama, da, volio bi, ja mislim da je profesor Harald to sastavio zaista vrlo dobro kad je rekao ove riječi. On je zaista stavio Oral Robertsa William Branhama kao dva giganta, dva pokretača ovog probuđenja. A neko je morao zapaliti probuđenje, neko je morao biti baklja. I on kaže da je većina ljudi koji su bili uključeni u tom probuđenju, u tom velikom Božjem kretanju po cijeloj zemlji, većina je smatrala William Branhama kao pokretača. I on je bila ta baklja, on je bila baklja koja je zapalila njihove vatre. I on je rekao ovo za njega: Branham se čini on neočekivanim vođom. On je dugo bio pastor male neovisne baptističke crkve, a u pentekostalni svijet su ga uveli odbačeni pentekostalci jedinovci. Njegovo propovijedanje je bilo mucavo i nevjerojatno jednostavno, ali William Branham je postao prorok generacije. I to je bila fraza koja je zaista dotakla moje srce kad sam ja pročitao. Čovjek koji nije bio sljedbenik William Branhama ili bilo koje od ovih službi, ali on je opisao u vrlo kratkih rečenica ono što se događalo. I ja sam putovao kao evanđelist po Kanadi i Americi. Vidio sam da postoji jako puno zbrke među propovjednicima oko osnovnih stvari i prema tome ni ja nisam imao dobro razumijevanje vrlo osnovnih stvari kao što je krštenje i božstvo. Imao sam dobre prijatelje koji su imali vrlo razne vjerovanja vezano za to, ali što se tiče nadprirodnog, bilo je jako puno toga koje se događalo u to vrijeme. A ti si bio propovjednik u pentekostalnim krugovima, da, u mnogim pentekostalnim krugovima, tako ti si vidio i drugo nadprirodno, ne samo od William Branhama, ali nešto je napravilo da William Branham bude iznad ostalih. I to je ono što mene zanima. Nijedan od njih nije imao ne samo izjavu da je anđeo gospodnji, što je William Branham rekao da je bio duh gospoda Isusa Krista. I bila je prisutnost, bili su ljudi iz raznih aspekata života, novinari, komentatori, ljudi koji su pisali članke i magazine. Oni su izjavili da je bila određena prisutnost, jedna neobična prisutnost koja bi se spustila na te sastanke. Ne samo to, William Branham, on je činio i rekao stvari koje su privukle pažnju ljudi. I to nijedan drugi nije činio. Na primjer, ja sam sjedio na sastancima, on bi došao na platformu, 6-80 tisuća ljudi i drugim državama i više ljudi, i on je rekao bi kako ste ljudi, i on bi govorio s ljudima nekoliko trenutaka i onda on bi pomakao ruku, podigao ruku i rekao: uzimam svaki duh u ovoj zgradi
po svoju kontrolu za slavu Božju. Brate Loni, to je bio jedan kao sveti muk koji se spustio na ljude. Bilo da su oni bili kritičari, bilo da su bili denominacijski propovjednici iz svih denominacija, oni su sjedili za njega na platformi, na pozornici, bila takva tišina, ali ono što je njegovu službu zaista izdvojilo, to je bilo otkrivanje tajne srca ljudi. I čak u mojoj mladoj službi i ti ljudi s kojima sam se ja družio, mi smo zaista spremno prepoznali da je ovo prorok Božji. Jer njegova služba, on nije trebao doći i reći da je, nego njegova služba i ono što je on činio je bila proročka služba. Najprije moram reći, mi smo bili oduševljeni sa činjenicom da je tako, bilo tako precizno, tako slavno, tako savršeno. Mi to nismo vidjeli u drugim službama, vidjeli smo velike stvari da su se događale, ali ne s takvom preciznošću i točnošću. Osoba za osobom, oni bi se poradili, brate Loni, i jedna osoba za drugom osobom. I on bi im govorio u detaljima, čak i njihov kućni broj i njihovo ime, iznova. I on bi u nekim slučajevima bi rekao kako se zaista zovu, ali bi mi rekao i nadimak i dao bi im nadimak kako ih zove u obitelji. Takva točnost, i to je ono što je privuklo moju pažnju. Ali morat ću reći da i sve to nadprirodno nije odgovorilo duhovna pitanja i to nije bilo sve dok nekoliko godina poslije da sam ja imao priliku da sretnem i da budem sa bratom Brahamom jedno 2 tjedna i onda sam imao privilegiju također da pripremim sastanke za njega. Pripremili smo 4 sastanka, 3 dana svaki. Sjedio sam na pozornici i vidio sam ljude koje sam ja poznavao i ja sam znao da ih on ne zna. I on bi rekao detalje njihovog života, njihove bolesti. I to je bilo tako izuzetno vrijeme. Ali bila mi je privilegija da mogu razgovarati s njim onda vezano za neka pitanja koja sam ja imao u svom srcu i da mi je on odgovorio po pismu. Zadrži misao upravo tu, brate, jer želim nešto spomenuti gledateljima. Kad prorok Božji može stati i reći vam tko ste vi, odakle ste, što su bili vaši grijesi ili da li ste iscijeljeni ili niste iscijeljeni, to nije da uzvisimo čovjeka William Brahama i da kažemo o kakav je on super heroj. Ne, to nije koncept. Prorok govori ono što mu Bog stavi u usta. Tako, koncept je Bog zna vaše ime, Bog zna tvoju adresu, Bog zna tvoju bolest i Bog zna ono što ti trebaš. I to je primarni, jedan od jednih od razloga zašto je Bog poslao proroka da čini takve stvari, da vi znate da Bog zna i da mu je Bogu stalo. Tako da to nije da uzvisimo proroka kao osobu, nego da Bog ga učinimo velikim i moćnim u našoj sredini i ova služba je meni zaista napravila to. I to je napravilo upravo isto za mene i ja bih vam volio reći gledateljima gdje je to počelo i pitanja koja su bila toliko duboko u mom srcu i toliko važna. Imao sam mnogo pobožnih propovjednika, prijatelja koji nisu mogli zaista odgovoriti na neka vrlo osnovna pitanja. I ono što se događalo u Beteloni, bilo je, ja sam počeo vidjeti opadanje. Počeo sam vidjeti, nadprirodno je bilo prisutno, ali život ljudi, i uključujem i propovjednike, nije bio usporediv sa riječju Božjom i to me je mučilo. I ja sam bio vrlo sa žarom o pismu i volio sam riječ. I kad bi ja vidio ljudske živote i vidim da oni mogu prorokovati ili možda govoriti u jezicima ili imati određene darove, ali njihov život se ne slaže sa pismom, to me mučilo vrlo. I to je bilo moje prvo pitanje bratu Branhamu.
I ja sam ga pitao i rekao sam mu kako može čovjek biti pomazan. Rekao sam ja znam što je pomazanje i ja mogu osjetiti da oni jesu pomazani. Kako mogu biti pomazani, a onda da njihovi životi se ne slažu sa riječu Božjom. Bratelloni, i prema proročkoj službi, on nije meni pokušao propovijedati službu, on je otišao direktno u pismo i rekao je, jesi li ikad čitao da kiša pada i na pravedne i nepravedne? Ja sam rekao, da, naravno da sam čitao, čitao sam to mnogo puta iz Matejevog evanđelja. On me pitao što je kiša, ja sam rekao, pa u pismu kiša govori o duhu, on kaže točno, i kaže kiša pada i na pravedne i nepravedne. I ja sam rekao da, i nisam još to mogao uhvatiti, ali on je rekao kukolj i pšenica, oni rastu zajedno u istom polju. On je rekao, brate Edi, ti mi reci što hrani pšenicu i zbog čega se pšenica veseli, i ja ću vam reći što hrani, ja ću ti reći što hrani kukolj, a oni rastu toliko jedno blizu uz drugo. Tako učenici su rekli, da li da iščupamo kukolj? Ne, nemojte čupati kukolj do kraja vremena. Na kraju vremena će se manifestirati pšenica i kukolj, i vidio sam da rastu u istom polju i uživaju u istom okruženju, ali nisu od istog sjemena. I onda je rekao treće pismo koje je bilo vrlo, vrlo snažno za mene, i on je pitao, tražio da sudjelujem u tome. Rekao je, na dan Pentekosta kad se Sveti Duh spustio, Petar je ustao i rekao da Duh Božiji će pasti na svako tijelo, svako tijelo, ali nije svako tijelo spašeno. I kad sam ja počeo vidjeti da kiša pada na pravedne i nepravedne, u zadnjim danima Bog kaže, ja ću izliti svog duha na svako tijelo, i pšenicu i kukolj da rastu u istom polju. Ja vam mogu reći samo da je 1000 mojih pitanja je bilo trenutno odgovoreno. Isto iskustvo sam imao i ja kad je Brebrahan govorio o tu službu o lažnim pomazanicima na kraju vremena, i era Pentekosta u kojoj sam ja rastao, oni su znali govoriti, Bog ne bi nikad izlio svog svetog duha na nečistu posudu, ali ja sam vidio istu tu stvar koju si ti vidio, nečiste živote, ali pomazane. I ja sam bio potpuno zbunjen, šta je ovo? Ali prorokova služba je to sve poslagala. I postoje dva još druga primjera koja ja mislim da su zaista vrijedna za tvoje gledatelje, da će im poslužiti i vrijediti. To je Juda, koji je bio jedan od dvanaestorice. On je otišao sa dvanaestoricom, propovjedao svugdje, i oni su se vratili veseleći se velike stvari koje su se događale i čudesa su se događala. I on je bio uz Isusa, nosio je vreću do kraja večere Gospodnje, zadnje večere, i onda se tek manifestirao. Onda Kajfa, veliki svećenik u tom vremenu, je prorokovao da jedan mora umjeti za ljude. Proroštvo je bilo točno, a on je bio veliki svećenik, on je prorokovao, ali on zaista nije bio od pravog sjemena. Pismo kaže zato što je bio veliki svećenik, tako Bog je koristio službu, iako čovjek je bio otpadnik. I koliko to često mi možemo vidjeti danas. I onda iz Starog Zaveta Biblija govori i spominje Janesa i Jambresa, i kako su se usprotivili Mojsiju. Tako mi vidimo da Janes i Jambres, Juda u Novom Zavetu, mi možemo vidjeti pomazanike i pomazanici na kraju vremena. Ono što mi danas imamo, to je mnoštvo onih koji tvrde da su pomazani. I kao što je brat William Branham meni rekao, oni neće reći ja sam Isus, ali oni će reći ja sam pomazan. I pismo nam kaže da će u zadnjim danima, i ovo meni to učvršuje, da će biti mnogo lažnih Krista koji će se pojaviti, bit će uspješni i koji će zavesti mnoge. Neki se brinu za
o jednom lažnom proroku. Mene ne brine jedan, mene brine mnoštvo. I kad Bog obeća u svojoj riječi, kao što si ti govorio u uvodu, da će Bog poslati službu Ilije, proroka, sa riječu Božjom na svojim ustima, ja to mogu reći, brate, ali on, ako ikad bilo vrijeme kad je to bilo potrebno, to je bilo u našem vremenu. Hoćeš li, brate Edi, malo se zadržati o Kristu, jer kad kažemo lažni Kristi, mnogi ljudi misle na lažne Isuse, možeš li malo zadržati se na tome? Ne lažni Isusi, nego zbog. Nema nikoga tko bi rekao, ko bi htio reći, ja sam Isus ili ja sam Isus Krist. Ali termin Krist, povezano sa Isusom Krist, to znači da je on bio taj pomazani Mesija. I onda mi znamo da smo mi pomazani, mi postajemo pomazani jer Duh Boži nas pomaže. Ali kad ljudi dođu, kad Isus je rekao ovo, mnogi će doći k meni u taj dan i reći, zar nismo mi prorokovali u tvoje ime, zar nismo mi činili mnoga čudesa u tvoje ime. Isus nije rekao da oni nisu činili, on nije rekao niste ih činili, on je rekao ja vas nikad nisam poznavao. Tako činjenica da oni su činili mnoga divna djela što jesu i oni su zaista bili pomazani, ali oni mogu reći da su pomazani, ali to su lažni Kristi, kao što je to Isus nazvao. Gledatelji, možda se sjećate u pismu da kaže, kao što su se Janes i Jambres usprotivili Mojsiju, tako će ovi ljudi nepokorna uma, nepokorni prema riječi, pomazani u snazi, ali ne pomazani za riječ, tako će ovi u zadnjim danima zbuniti cijelu stvar. Tako sada ponovno vi shvaćate neka od ovih tajni o kojima smo mi govorili vama, koje trebaju biti otkrivene u vrijeme kraja i nastavit ćemo s ovime. Drago nam je da smo bili s vama i hvala vam što ste nas pratili i vratit ćemo se nastaviti ovu temu. Do tad pozdrav! Za narudžbu DVD-a današnjeg programa naslovljenog Očevidac, kao i za cijelo svjedočanstvo Ed Diskala, također na DVD-u pišite nam na prikazanu adresu. Ili nas posjetite na našoj web stranici. U narudžbi nemojte izostaviti nazive DVD-a koje tražite. Neka vas naš Gospod Isus Krist izobilno blagoslovi. Dobrodošli u Opće odgovore. Molimo, pridružite nam se u razgovoru o važnosti Božje vječne riječi vezano za događaje u ovom vremenu i što to znači za vas. A sada vaš domaćin, Lonnie Jenkins. Pozdrav prijatelji, ja sam Lonnie. Sretan sam da sam ponovo s vama. Prošli put smo imali emisiju i želimo nastaviti s našom temom. Nadam se da ste bili s nama prošli tjedan i da možete pratiti ovo ovdje sada. Puno puta smo vam govorili o službi William Brahama, proroka za zadnji dan, za zadnje vrijeme. I imamo s nama ovdje brata Ed Biskala, on je propovjednik u Kanadi. Ne znam kako reći, a da se on, ne želim da se on osjeća nekako posebno ili da mu bude neugodno, ali imao je priliku da provede puno vremena s ovim čovjekom William Brahamom koji je bio Božji prorok i ispunjavao pismo i on je već duže vrijeme s nama. Ova služba o kojoj mi vama govorimo, ona nije da dolazi do vas sama preko televizije ili preko satelita, ova služba je svugdje po svijetu, ovo o čemu mi govorimo, tako to nije skriveno negdje iza kuta, postoje crkve u Kanadi, stotine crkava po Americi i Rusiji, imamo ovdje u studiju propovjednika iz Kanade, iz Pakistana. Tako to nije nešto što skriveno. Tako ova divna služba o kojoj mi govorimo, Bog je ponovo poslao duha Ilinog na moćnom proroku da nas vrati
u obnovi u evanđelje koje je Pavao propovjedao, da nas podigne iz tradicija koje su se uvukli. Reći ću nešto, ali ne želim povrijediti naše prijatelje Židove, ali ista stvar se dogodila njima i nama poganskoj crkvi. Bog je njima predstavio pravu riječ, ali oni su otišli od te čiste riječi Mojsijeve i u neke druge knjige koji su navodno trebali tumačiti ovu riječ, a zapravo su vodili ljude od ove riječi i skrenuli ih s puta. Ista stvar se dogodila sa kršćanima i s Biblijom. Ono što je Bog dao nama kao kršćanima, što je Bog dao kršćanskoj zajednici, to je oduzeto i skrenuto u drugom smjeru. I nekad nalazimo da duhovne kršćanske vođe vode ljude u krivom smjeru radi svojih interesa. Nekad ljudi s političkim idejama nalaze da je ideja dobar način da iskoriste religiju za svoju svrhu, i to vidimo da se to događa svugdje po svijetu, ova stvar, da to više nije čista riječ kao što je nekad bila, nego je izokrenuta zbog neke političke svrhe. Ali bez obzira na to, Bog prije velikog ovog suda Božje koji je obećan da će doći, Bog je obećao da će čovjek sa duhom ilinim doći i vratiti nas nazad u evanđelje koje je propovjedao Pavao. I čovjek koji je ovdje u studiju danas s nama, Ed Biskal, on je proveo vrijeme svojim prorokom, tako mi želimo izvući iz njega ono što on vidio u ovoj službi i ono što se dogodilo kroz tog čovjeka, što je toliko posebno da on može reći ovaj čovjek je poseban, taj čovjek je bio drugačiji. I onda smo ga pitali prošli put da nam da neke primjere što je on vidio u toj službi, i danas bi htjeli uzeti malo vremena da nekako postavimo ovu službu malo više u pismu. Ja sam vam dao usporedbe prošli put Iline službe sa Ivanovom ili Iline službe u ovom vremenu, kako je Ivan došao da pripremi put Gospodnji pod duhom Ilini, i duh Ilin u ovom danu je došao da obnovi, da nas vrati u evanđelje koje je Pavao propovjedao, ali u tome ima još više stvari. I budući da imamo svjedoka očevica koji je tamo bio s prorokom i koji je s njim osobno razgovarao o nekim doktrinama, mi bi htjeli okrenuti kameru prema bratu Biskali. Brate, bi li htio podijeliti s nama malo o tome o čemu smo razgovarali? Vodi nas bilo gdje u pismo, gdje god želiš, budi slobodan. Hvala ti, brate Loni, ja mislim da si ti dotaknuo vjerojatno jednu od glavnih tema kad si rekao preteča. Pitanje koje je bilo u mom umu i kao mladog propovjednika dok sam bio, ja sam se pitao zašto je Bog trebao imati duha Ilinog na nekome kao Ivanu Krstitelju da bude preteča Isusa Krista. Zar nije služba Isusa Krista sama po sebi bila dovoljna? Zašto preteča da pripremi put Gospodnji? I ja vjerujem da si prošli tjedan ti govorio o razlici između pripreme i obnove, odnosno vratiti sve na svoje mjesto. Tako Ivan je došao da pripremi put Gospodnji. Bog, iz razloga koje samo on zna, on je izabrao vjerni duh Ilin da bude preteča Isusa Krista. I sada za sve naše gledatelje, ja znam da svatko koji ima bilo kakvo shvaćanje spasenja i kršćanstva, oni očekuju Isusa da se vrati, ali mi čak ni nemamo pravo očekivati njega ako ne možemo identificirati po pismu, kao što pismo vrlo jasno kaže da će biti glas koji će ga najaviti. I ja bih htio uzeti dva ili tri stiha iz pisma, ako mogu uzeti tu slobodu. Isus nam je sam rekao u Mateju 25. poglavlje da će biti glas ili povik u ponoć, da će kraljevstvo nebesko biti kao 10 djevica, 5 je bilo mudrih i 5 ludih, ali Biblija kaže u ponoć se začu glas. Evo zaručnika. Da ne uzimam previše vremena, vrlo je, apsolutno je i kristalno jasno da postoji glas i povik u ponoć prije nego što zaručnik dolazi na scenu. I onda ja vjerujem, prošli tjedan ti si spomenuo Malahiju 4, 5 i 6, ali ja bih htio to također usporediti s jednim drugim pismom. Evo, poslat ću vam proroka Iliju
prije nego dođe dan Jahvin, dan veliki, strašan. Kad je William Branham razgovarao sa mnom o ovom pismu, on je rekao, prvi dolazak Krista je bio velik, ali nije bio strašan. I duh Ilijin dolazi prije velikog i strašnog dana Gospodnjeg. I kad je anđeo došao Zahariji, ocu Ivana Krstitelja, on je rekao ove riječi. Ići će pred njim, to je pred Kristom, u duhu i sili Ilinoj, da obrati srce otaca k sinovima. Anđeo sam lomi taj stih u Malahiji na polovici, da će okrenuti srce otaca k djeci, otaca zakona k djeci, i tu staje na pola stiha, ne govori ništa o tome da će se djeca vratiti u vjeru očeva. Radi toga što je to bilo, to će se dogoditi prije strašnog dana, odnosno strašnog dolaska. I mi iz toga trebamo očekivati glas koji će doći, koji će okrenuti srca sinova, odnosno djece k očevima, odnosno možemo reći glas u ponoć. To su dva mjesta iz pisma. Onda treće mjesto koje bi ja htio dotaknuti, to je u Solunjanima, i to je stih koji je jedan od naših omiljenijih za sve ljude koji očekuju Isusa da dođe. I ovdje kaže, ovo vam uistinu velimo po riječi Gospodnjoj, mi živi preostali za dolazak Gospodnji nećemo preteći onih koji su usnuli. Jer sam će Gospodin na zapovjed, na glas arkanđelov i sa zovom trublje Bože sići s neba i najprije će uskrsnuti mrtvi u Kristu. I mi shvaćamo također u Beteloni da zadnje crkveno doba u otkrivenju, poglavlje 1, 2 i 3, treće poglavlje, ja ću poslati vama glas, i on kaže u trećem poglavlju da poruka Laodicejskoj crkvi, što je vrlo, to je poruka koja završava tako što kaže, evo ja stojim na vratima i kucam, tako, i čak i prije buđenja crkve zadnjeg vremena, da ja osobna zamjenica Isus Krist stoji na vratima i kucam, glasnik otkrivenja 3.14.15 mora doći i dati svoju poruku u crkvenom dobu tog vremena. Mogu li se obaciti ovdje samo na trenutak za gledatelje? Želim samo spomenuti nešto. U otkrivenju poglavlje 2 i 3 imamo 7 crkava iz Azije. Poganske crkve, to smo vam spomenuli već prije, ali imamo nove ljude koji cijelo vrijeme gledaju, tako želimo da razumijete. Tako, otkrivenje 2 i 3, anđelu crkve, Efezu, Smirni, Pergam, Tijatira, Sard, Filadelfija i Laodiceja. I to su bile doslovne crkve prave u to vrijeme, ali mi možemo stanje tih crkava preslikati u povijest i mi vidimo da ono što je bilo rečeno svakoj crkvi je zapravo bilo proročki za vrijeme, jedna doba koje će doći. I kad mi to poslažemo kroz povijest, proći ćemo kroz to u detalje, ali sada da samo dotičemo to, kad on spominje Laodiceju sedmu ili posljednju crkvu, to je naša doba, ovo je Laodicejska doba, i vidjet ćete da Bog Laodiceji nema ništa dobro za reći. U drugim crkvama on kaže u čemu su dobri, u čemu su loši, ali u ovom dobu on nema ništa dobro za reći. U našem konačnom dobu, radi toga, Bog je morao poslati Iliju da ne dođem i udarim zemlju prokletstvom. Jer cijeli sistem je išao u tom smjeru da nije bilo nade bez službe obnove. I sad da se vratimo bratu Edu. Ja mislim da pismo koje se meni otvorilo je kad sam ja našao, odnosno otkrio, da je moralo postojati, bilo je apsolutno bitno imati ne glas samo da kaže da Gospod dolazi, to mi znamo, nego kad smo mi bili toliko svjesni, kad sam ja bio toliko svjestan i mnogi od mojih
kolega i prijatelja su bili svjesni da postoji opadanje razine duhovnog života kod ljudi i koliko god smo mi propovjedali, koliko god žarko smo mi propovjedali, činilo se da smo bili bespomoćni da održimo duhovnu razinu i duhovnu atmosferu, ali kad sam ja shvatio da je Bog poslao proroka i da riječ Božja dolazi proroku i da dolazi iz njegovih usta, Brateloni, bilo je mnogo, ne samo odgovorenih pitanja, nego ova Biblija. Ova Biblija je doslovno postala otvorena knjiga i tajna za tajnom i pismo za pismo, stih za stihom i posebno za dolazak Gospoda. Sve se to počelo slagati na svoja mjesta. Kao na primjer, mi smo vjerovali kao većina da će Gospod doći u trepte oka, da će mrtvi izaći iz grobova i da će se sve dogoditi u treptaju oka. Ali onda vi imate proroka koji dođe i uzme pismo i kaže mrtvi u Kristu će ustati najprije točka period. I onda ćemo mi koji smo živi i preostali biti skupljeni s njima. I to su takve jednostavne izjave, ali onda je to počelo naše vrijeme i naša očekivanja i stvari koje je Bog ostavio da u pismu za nas, sad su one postale jasne i to je bilo jednostavno ta usta iz kojih je to izašlo, to je napravilo da to meni bude tako jasno. Ja ne znam da li gledatelji tvoji znaju brate Loni, ali služba brata Branhama bilo je preko 1100 njegovih propovjedi i oni su dokaz proročke službe, one su snimljene i sačuvane za nas i mi smo tako sretni radi toga. Gledatelji, usput dok on spominje to, ako vi želite kontaktirati nas na Global Answers, na našoj web stranici i tražiti jednu od tih kazeta, recite ja bih htio čuti službu iscjeljenja bolesnih i vidjeti ovog proroka u akciji, mi ćemo vam to besplatno poslati, samo nam pišite. Još jedno pismo iz tih koji je vrlo važan i za gledatelje. U Izaiji 61, Izaija prorokuje i Isus spominja ovo proroštvo. Duh Jahve Gospoda na meni je jer me Jahve pomaza. Posla me da radosnu vijest donesem ubogima, da iscijelim srca slomljena, da zarobljenima navjestim slobodu i oslobođenje sužnjevima. Primijetite sada drugi stih. Da proglasim godinu milosti Gospodnje i dan osvete našeg Boga. Primijetite da najavi godinu milosti i broj dva dan najave osvete našeg Boga. Kad je Isus ušao u hram, on je počeo citirati ovo proroštvo i on je rekao za sebe, bijaše mu dana knjiga Izaije proroka, kad je otvorio knjigu, našao je mjesto, on je tražio, brate Loni, točno ovo mjesto. Tako to je vrlo precizno gdje je bilo zapisano, Duh Gospodnji na meni je jer me pomaza da me, on me posla da propovjedam evanđelje siromasima, da proglasim sužnjevima oslobođenje, vid slijepima, da na slobodu pustim potlačene i sad ulazi u drugi stih, ali ostavlja stih i pol, kaže i da proglasim godinu milosti Gospodnje i zatvara knjigu. To je bio promišljen čin, da proglasim godinu milosti Gospodnje i zatvara knjigu, jer taj dolazak nije bio dan osvete. I radi toga Ivan je najavio Krista i bio njegov preteča, on je najavio tu godinu milosti i sad Ilija mora zaista doći i došao je da najavi dan osvete našeg Boga. Ja ću završiti svoj mali dio ovoga, brate Loni, tako što ću reći. Ja se često pitam
Što bi ja napravio da sam ja Bog? Što bi ja napravio da upozorim svijet o dolasku Krista i sudu? Što bi ja napravio? I ja mislim da je taj princip koji bi ja napravio bio upravo ono što je napravio kod prvog dolaska. Poslao je Iliju, najavio Isusa Krista, Isus Krist daje svoju poruku i čini moćna djela i cijelo djelo je završeno na kraju vremena. Postoji ponavljanje tog, upravo toga isto, isti performans. Dolazi Ilija iz pustinje kao takve iskrivenosti, William Branham sa snažnom službom koja je potresla svijet, Indija, Bombaj sa pola miliona ljudi, Durban, Johannesburg, po cijeloj Americi, Njemačka, Švicarska, Skandinavske zemlje i ova služba, mrtvi su uskršavali, statistika o 5 mrtvih ljudi koji su podignuti u život i to je toliko fenomenalno i onda Bog je koristio njegova usta da donese poruku o ovom dobu, upravo prije pojave Krista i odvođenja njegove izabrane nevjeste odavde u uznesenju, u promjeni tijela. Meni se čini to toliko precizno, točno, da bi Bog napravio tu upravo istu stvar koju je napravio kod prvog dolaska u trenutku drugog dolaska. Bog koji je Bog savršenstva, on ne može poboljšati svoje metode. Jednom kad on koristi određeni način rada, on uvijek radi na taj isti način, tako da mi možemo vidjeti što on radi, što on pokušava ispuniti. Želio bi se malo vratiti i ponoviti iz svog vlastitog svjedočanstva vezano za ovu službu. Ja sam upoznao, shvatio sam da je Bog poslao proroka u maju 66. godine. Nakon toga ja sam proveo mnogo mjeseci slušajući te kazate da vidim što je Bog htio reći ovoj generaciji kroz tog proroka i kad sam ja počeo nešto shvaćati, ja sam je bio jednom nogom u Pentekostoru i jednom u karizmatskom pokretu u tom vremenu, tako imao sam puno kontakata i družio sam se sa prijateljima u raznim crkvama i htio sam podijeliti s njima to što je Bog napravio u ovoj generaciji. I ja sam našao da kroz 60. dok sam ja išao okolo i opisivao vrstu službe koju je William Branham imao, to je zanimalo ljude i oni su htjeli znati jako puno više o tome. Ali u vremenu kad smo došli već do 70. godina, kad sam počeo govoriti ljudima o ovoj nadprirodnoj službi, da oni su već sada govorili, o brat taj i taj to radi, brat taj i taj to isto radi i cijelo je postalo to nekako zatamljeno jer su došli drugi ljudi sa onime što su ljudi mislili da, da su slične službe. Ali kao što je brat Biskal rekao, ali nitko nije imao takvu preciznost i savršenstvo kao što ima ovaj prvi koji je mogao prikazati Boga. Kad Mojsije je došao na scenu, da se malo vratim kao Božji prorok za to vrijeme, on je imao poruku od Boga za Božji narod. I ali onda, da bi zbunili ljude, Janes i Ambres, magičari, su počeli duplicirati ono što je Mojsije radio. I to je bilo isto toliko nadprirodno. I to su Janes i Ambres isto duplicirali i nekako su zbunili i otvrdnjeli srce faraona kad je rekao, je to mogu i moji dečki. Ali kad bi pogledali, moramo vidjeti da je jedino Mojsije imao poruku od Boga i Mojsije je došao prvi, a onda su došli oni koji su kopirali. I sad mi nalazimo u krugovima gdje postoje ti pomazani ljudi koji kao čine Božja čudesa. I velikim dijelom to je istina, to je velika istina, govorili smo o kiši koja spada na pravedne i nepravedne, tako izriču svog duha na svako tijelo, to je sila Svetog Duha, istina, ali oni pokušaju promovirati svoju službu i privući ljude sebi, a ne Kristu. Ali ova služba o kojoj smo mi govorili nije došla da uveliča sebe, nego da nam pokaže pismo i da nas vrati u evanđelje koje je Pavao propovjedao i da nas vrati u otkrivanje Krista. Jer su ljudi prestali gledati to i Bog je činio nadprirodno da privuče pažnju
da je on bio s tim moćnim glasom i ova služba zadnjeg doba poziva ljude. I kao što je brat Ed spomenuo malo prije o uznesenju, ono dolazi u tri faze, znači zapovjed, glas i truba. I dok nisam shvatio od proroka, ja sam mislio da je to sve, da se sve to događa jedan put u 24 sata, ali mi vidimo da je to jedno vodi u drugo, da je to postao i određen raspored. I ovaj povik, odnosno zapovjed, je ova poruka o kojoj mi govorimo, taj zapovjed, povik prije drugog dolaska Krista, pa prema tome uznesenje je već u tijeku, nego taj proces od tri faze, od zapovjedi, od glasa i od zvuka trube, tako povik zapovjed je po svijetu i skuplja one koji imaju uši da čuju riječi Božiju. I vjera dolazi slušanjem, slušanjem riječi Božije. Tako Bog je morao donijeti čistu riječ da obnovi čistu vjeru i da bi postigao da kod ljudi ono što se nije nikad prije postiglo, vjeru za promjenu u trenutku u treptaju oka. I to je tajna. I ta promjena u treptaju u trenutku je uznesenje. To nije da ćemo mi odletjeti negdje u nebo u ovim tijelima, da će se nešto dogoditi, nego kad smo mi promijenjeni u trenutku, mi ćemo doći u kontakt sa dimenzijom koja je ovdje upravo kraj nas, ali je brža i mi je ne možemo vidjeti. Tako taj zapovjed, povik priprema ljude za ono što se teološki naziva uznesenje, odnosno raptos u grčkom, podizanje ljudi. I onda glas arkanđela donosi uskrsnuće, umrli u Kristu. To nije opće uskrsnuće. Oni koji su u Kristu kroz doba, oni će uskrsnuti na glas arkanđelov. I onda kao paralela za u Mateju 27, kad umrli u Kristu, kad su ustali kod Isusovog ovog uskrsnuća i vidjeli su ih mnogi određeno vrijeme i prije nego što su otišli s Kristom i otišli u drugu dimenziju, ista stvar će se dogoditi u ovom dobu, bit će period vremena, mrtvi će u Kristu uskrsnuti, vidjet će ih mnogi, ne svi. I u Mateju 24 su ih isto vidjeli mnogi, nisu ih vidjeli mnogi nego neki, i onda dolazi promjena tijela i uznesenja. I prije toga bit će teška progonstva koja će doći na kršćane, to je jasno iz pisma, iz poruke koje je prorok donio. I razlog zašto smo mi emitiramo ovo, mi želimo reći odakle to dolazi i što mi činimo da bi se bili spremni da se suočimo s time kad to dođe, da pripremimo srce i dušu. Imaš još nešto komentara, brate Ed? Ti si dotaknuo neke najzanimljivije aspekte ove poruke, a to je brat Branham je usporedio uskrsnuće u kojem smo mi, odnosno kojeg mi sada očekujemo, sa uskrsnućem kad je Isus najprije uskrsnuo, jer on bio prvi plod uskrsnuća. Ali pismo kaže i mnogi su bili viđeni na ulicama Jeruzalema. Tko ih je vidio? Ne Kajfa, ne Herod, ne veliki svećenik, ne vođe i leviti, ali bili su viđeni. Vidjeli su ih neki vjernici i oni su se skupili. Pismo kaže da je bilo oko 500 ljudi koji su ga vidjeli. I mi očekujemo to uskrsnuće da se dogodi na isti način i to će biti slavno. I da bi vidjeli kakvi smo mi kršćani. Znači 500 ga je vidjelo nakon uskrsnuća, a samo 120 je otišlo u gornju sobu. Mi ljudi smo očajni i mi smo glupe ovce i mi trebamo pastira, a jedini veliki pastir koji nas može voditi je Isus Krist, on je živa riječ. I prije nego što završimo da kažem još samo nešto, Isus je rekao ja jesam. I tako Bog isto sebe naziva u Starom Zavjetu, ja jesam. Što to znači? Da je on Bog u sadašnjosti, sadašnjost. Tako većina kršćanstva proučava žarko šta je on bio u prošlosti i predviđaju šta će on napraviti u budućnosti, a potpuno propuštaju što on radi danas. Ova emisija dolazi k vama da vam pokaže što Bog radi danas, tako da možete biti dio toga.
i da se ujedinite sa ovim velikim ženikom, Gospodom Isusom Hristom, nek vas Bog blagoslovi, vidimo se sljedeći tjedan. Prijatelji, pismo često govori o očevicima Isusovih djela, ovdje imate priliku imati video 2 sata o čovjeku koji je proveo mnogo sati s prorokom Božjim i možem vam reći svoje osobno svjedočanstvo. 2 sata, napišite nam i dat ćemo vam informacije. Za narudžbu DVD-a današnjeg programa Očevidac, kao i za cijelo svjedočanstvo je Biskala, pišite nam na prikazanu adresu 1695 Stewart Road, Lima, Ohio, zip code 45801 here in the USA. Or visit us on the web na našoj web stranici. The Healing Line audio mentioned on today's program. Liniju koju ste čuli u današnjoj emisiji možete downloadati s naše web stranice. Neka vas naš Gospod Isus Krist izobilno blagoslovi.